S nama je večeras gospođa Aleksandra Pekica. Svojim radom izvrstan je primjer kako se obiteljskim zajedništvom i radom na poljoprivrednom imanju može opstati u Hrvatskoj. Gospođo Aleksandra, možete nam nešto više reći o cijelom vašem obiteljskom gospodarstvu koje imate? Evo, dobar dan. Moje obiteljsko gospodarstvo sačinjava peteročlanu obitelj, suprugi, dvoje djece i djever. Prije 16 godina započeli smo sa 2 sadnice lavande iz znatiželje u dvorištu. Na kraju to se pretvorilo u jedno malo obiteljsko carstvo koje ima 4 hektara, 36.000 sadnica. Zasađeno specifično je zato što je na polju jedan istarski kažun koji je star preko 150 godina. Čuvali ste autohtonu baštinu zapravo cijelo vrijeme, kad ko može pogledati fotografije vaše, to je stvarno sve implementirano i povezano onako jedan tradicionalan način. Je, baš upravo tako, evo, rekla ste sa svojim riječima sve, tako da evo inače volimo tu našu kulturnu baštinu zaštititi koliko god možemo i evo lavanda nije samo za relaks, za ormar, nego mi smo pretvorili taj obiteljski posao i u gastro ponudi prije 5 godina na upit gostiju i evo, jako smo zadovoljni i čast nam je da možemo evo isto tako reći da ponudili ste definitivno nešto novo i prikazali ste lavandu u sasvim jednom drugom svjetlu. Kako su turisti i stranci reagirali na to kad su vidjeli taj jedan vaš iskorak kojim ste pokazali zapravo vašoj lokalnoj zajednici da se i nešto tradicionalno može prezentirati na drugačiji, noviji način? Pa evo, stranci jako su zadovoljni, ali ne samo stranci, nego i naši ljudi. Mi inače održavamo festival lavanda koji se održava prvi vikend u 7. mjesecu, druge godine će biti 10. jubilarna godina, gdje je svake godine sve veći i veći upit. Imali smo prvo 1 dan, sada smo to produžili na 2 dana i evo kao što sam već rekla, znači nije samo suveniri, nego i kozmetika, nego i gastroponuda, znači likeri, sirupi. Tako da, evo, svašta nešto. I obogaćujete lokalnoj zajednici definitivno sadržaj i ponudu. Ja bih vas pitala još jedno pitanje. Da možete nešto bezuvjetno izmijeniti u vašoj lokalnoj zajednici, da možete napraviti neke pomake za koje ste sigurni da će biti odrađeni, što bi po vama to bilo? Pa ja ne bi ništa mijenjala, zadovoljna sam s ovim što je. Evo, imam tu čast da mlađi sin je preuzeo gospodarstvo, ima svoje ideje, mladi trebaju imati suport, imaju od obitelji, a ja sam imala od obitelji suport, od naše turističke zajednice, općine naše, tako da evo, treba njima prepustiti, neka oni sad sa svojim idejama idu naprijed, a ja bih ostavila ovako kako je. Hvala vam puno. Zadovoljstvo je pronaći suport u obitelji, neka ovo bude jedan izvrstan primjer.